Na vrhuncu pregovora gospodin Anušić, jedan od članova pregovaračkog tima HDZ-a, odlazi na krizmu sina gospodina Dabre, dakle druge strane, je li to uobičajeno, da je li to u redu? Znate, privatne veze su jedno, politički odnosi su nešto sasvim drugo, tako da ne vidimo. Hoće li to pomoći u pregovorima ipak? Nekako se smatra da je gospodin Anušić, pa on je rekao da razumije čak ovaj zahtjev domovinskog pokreta oko SDSS-a, da je to okej. Neće ni pomoć, neće ni odmoć. Prema tome, ne bih komentirao tu nečije privatne odnose, naravno da se ljudi druže u privatnim klubovima onako kako misle i kako žele, prema tome ne vidim da bi to nešto mijenjalo tih pregovora. Je li poruka Andreja Plenkoviću da su s njim bolji možda nego s njim što se tiče pregovora? Ne bih rekao da je to poruka Andreju Plenkoviću, zna se ko je predsjednik naše stranke, zna se ko je glavni pregovarač ispred Hrvatske demokratske zajednice, zna se u krajnjoj liniji i ko će na kraju donijeti odluku. Prema tome, Ane Plenković ima svoj mandat, čvrsti mandat i naravno da je njegova prva i zadnja. Je li u redu da se pregovara o Banskim dvorima? Gong je podnio prijavu zbog pregovora koji se dvije u Banskim dvorima. Pa, vidio sam u medijima da je to bio vama medijima predstavljeno kao problem. Ne vidim to problem, kao što je rekao i predsjednik u Banskim dvorima, ima jako puno ureda. Zašto se sad sa svom zaštitom koji ima predsjednik Pale kao štićena osoba prve kategorije seliti ovdje u ove straničke prostorije, ako zato nema nekoga suštoga. Pa ima svoju pratnju i ovdje dolazi s pratnjom. Može li onda SDP pregovarati Banskim dvorima? Ne, uopće ne ulazim u tom. Ja u tome ne vidim apsolutno nikakav problem, zato što predsjednik SDP-a, koliko ja znam, nije trenutni predsjednik Vlade, niće to i biti. A predsjednik Plenković je, kao što znate, predsjednik Vlade već 8 godina, prema tome ne vidim problem u tome da su u nekoj od ureda u sklopu Banskih dvora, kao što znate, tamo ima jako puno soba, ne bi odvijali ti pregovori.